6. oktobar, dan lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini. Biračka mjesta otvorena su u 7 sati. Danas biramo nešto više od 3000 vijećnika i odbornika, skoro 150 načelnika i gradonačelnika, između skoro 300 prijavljenih političkih subjekata. Ja se javljam iz Sarajeva, iz opštine Stari Grad. Glasam u osnovnoj školi Hamdija Kraševljaković, gdje se provodi jedan od 4 pilot projekta na ovim izborima. Pa da vidimo kako to izgleda. Općina Stari Grad je jedna od 11 općina u kojima se provodi ovaj pilot projekat, a to je dakle prvi put se otiskom prsta identificiraju birači. Ja sam obavila glasanja, da vidimo kako izbori protiču u Banja Luci. Nazvaću kolegu Gojka da vidim da li je on glasao. Dobro jutro, Gojko. Jesi li glasao? Evo, ja sam obavio svoju građansku dužnost na mom biračkom mjestu. Nažalost, nema novih tehnologija, ali srećom nema ni gužve. Izbori u Banja Luci protiču u najboljem redu i sva biračka mjesta su otvorena na vrijeme. Hvala ti, čujemo se. Da još podsjetim da je u Bosni i Hercegovini registrovano 3.400.204 birača, a glasa se na oko 5.700 glasačkih mjesta. U područjima koje su protekli dana pogodile poplave, izbori su odgođeni. Centralna izborna komisija će naknadno objaviti datum održavanja izbora u ovim općinama. Izbori će koštati oko 19 miliona konvertibilnih maraka. Biračka mjesta su otvorena do 19 sati, stoga izađite, obavite svoju građansku dužnost. Prve nepotpune preliminarne rezultate izbora očekujemo u ponoć.